Stručnjaci iz Istre, ali i cijele Hrvatske stigli su danas u Grude kako bi podijelili svoja iskustva uzgoju maslina i proizvodnji maslinovog ulja. U posljednjih 20 godina Istra je napravila veliki iskorak. Dobar dio ljudi živi od kulinarskih, vinarskih i maslinarskih proizvoda. Gosti iz Hrvatske žele da to isto uradi i Hercegovina. Upravo to je i tema, da podijelimo pozitivne iskustva i da stručnjaci koji su došli podijele sa lokalnim ljudima zapravo naša iskustva i da zadržite jedan dio ljudi, da napravite jedan dio ekonomične proizvodnje koja je po meni ovdje moguća. Tlo je dobro, malo je nametnika, vrlo je slično istarskom tlu, klima je čak i toplija, tako da mogli bi napraviti čudo. A čudo je i urod ove godine za Dragana Mikulića iz Ljubuškog, koji ima 7000 maslina. Cvijet je strašan, evo svaki dan daje im vodu, to je nevjerojatno. Kakav je ove godine cvijet, nisam nikad to vidio, doživio. Svim maslinarima jedno je zajedničko. Kada krenu baviti s ovim hobijem, uđe im u krv, jednostavno ne znaju živjeti bez brige o posebnom drvu, drvu masline. Ljubica Lukenda pravi je pokazatelj kako se briga o maslinama pretvori u ljubav. Ja sam biti bila protiv toga. Međutim, on je to cijelo brdo slomio, to smo radili mjesecima, samo nas dvoje i par ljudi. Znači, mi smo to sami sve oblikovali i radili. I sad, kad je on otišao, naravno, ostalo je na meni. Ali radim to s ljubavlju, mogu sad reći. Stručnjaci kažu kako se odmah može osjetiti koje je maslinovo ulje loše i dali su savjete na koji način usporediti i vrednovati vrhunska ulja. Organoleptički možete odmah osjetiti koje je ulje loše. A onda kada ste organoleptički vidjeli da je ulje dobro, znači to je stvar okusa, znači određene pikantnosti, gorčine i slasti i sve što ulje ima po sebi, a dodatno su kemijske analize koje još potvrđuju sve to što ste vi osjetili na neki način. Ljubitelji maslinarstva danas su mogli čuti mnogo korisnih savjeta o tome kako podići maslenik praktično od nule pa do svjetski nagrađivanih ulja. Hercegovina ima odlične preduvjete za razvoj maslinarstva, a ovakvi događaji sigurno će doprinijeti da se dodatno razvije.